Poštovani gledatelji, ja sam Josipa Bani, gledate Vijesti Mreže TV. Energetska obnova opće bolnice Karlovac i službeno je završena i to na vrijeme prije nego stignu najhladniji dani i krene prava sezona grijanja. Obnova je to zahvaljujući kojoj će biti ostvarena financijska ušteda od oko 4 milijuna kuna godišnje, a profitirat će pacijenti i medicinsko osoblje zbog boljih uvjeta smještaja, ali i rada. Više od 64 milijuna kuna uloženo je u netom završeni projekt energetske obnove opće bolnice Karlovac, koji je prema ESCO modelu proveden u suradnji s Fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Suradnja resornog ministarstva graditeljstva i ministarstva zdravstva tako je još jednom pokazala pozitivne rezultate. Ovo je samo početak jednog velikog procesa koje će ministarstvo provoditi iduće 3 godine, a to je energetska obnova zgrada javnog sektora. Zadovoljan sam se završenim radovima, sa uštedama koje će se ovdje postići i zadovoljan sam se jednom prekrasnom vizurom koja evo, ja mogu kazati na ponos sada i gradu Karlovcu. Jako sam zadovoljan. Ja mislim da Karlovac može biti smjernica i za ostale bolnice u Hrvatskoj. Sada idući hodnikom bolnice, ministar Kuščević mi kaže trebamo krenuti u druge bolnice. Sredstva postoje, odnosno moguća su iz fondova Europske unije i treba potaknuti sve ravnatelje da krenemo i gledamo ovamo kolektore sunčane i plin. Zapravo ovdje je postignut ne samo efekt čuvanja topline, nego je postignuti izvrstani ekološki zaokret sa manjim trovanjem okoliša. Investicija će se vraćati iz ušteda na energiji kroz 14 godina, na način da će godišnja ušteda iznositi skoro 4 milijuna kuna, tako da će izravna godišnja financijska korist za bolnicu u ugovorenom razdoblju iznositi 792 tisuće kuna godišnje. Radovi su počeli 16.5., završili su 30. rujna. Vidjeli ste da su radovi opsežni, od stolarije, fasade, krova, promjene energenata, zamjena lampi, okoliša koje smo radili za svoje sredstava i kako ne bi bio sretan. Podupiru nas dva resorna ministarstva, znači građevina i moje resorno zdravstvo, koji su također zadovoljni. Vidjeli ste i sami koji bi obuhvat i veličina radova. Opća bolnica Karlovac djeluje kao županijska bolnica na području Karlovačke županije i zapošljava oko 900 djelatnika, a ovim projektom koji će podići standard smještaja svih pacijenata, ali i rada medicinskog osoblja, obnovljena je između ostalog fasada, ravni krov i vanjska stolarija, te su ugrađene toplinske podstanice kao i dizalice topline i solarni kolektori. Na potpisivanje kolektivnog ugovora zaposlenici Studentskog centra Zagreb čekaju već mjesecima. Sanacijska uprava i dalje odbija potpisati već usuglašen tekst ugovora, a radnici su i dalje u problemima. Od neisplate mirovina, premalog broja zaposlenika, pa sve do ukidanja toplog obroka. Zbog svega navedenog, sindikati najavljuju štrajk. Prije više od godinu dana radnici Studentskog centra Zagreb pokušali su pokrenuti kolektivne pregovore kako bi očuvali radnička prava. Nakon dugotrajnih dijaloga promijenila se i sanacijska uprava te došlo do postupka mirenja te sklapanja ugovora. Međutim, taj isti kolektivni ugovor nikad nije stupio na snagu. Sanacijsko vijeće se nije očitovalo i mi smo 2. rujna na posljednjem mirenju zaključili, znači, da je mirenje neuspjelo. Ali se sanacijsko vijeće očitovalo nakon sjednice koju su imali 12.9. i tada su nam napisali da mogu to sve potpisati nakon što izađemo iz sanacije, što smatramo malo uvredljivim, bi čak rekla, jer nakon završetka sanacije gasi se sanacijsko vijeće i oni to onda više ne mogu potpisati. Dakle, to je bila mala igrica. Obaviješteno je i nadležno ministarstvo, sveučilište te Vlada Republike Hrvatske. Međutim, odgovora nema, stoga udruženi sindikati pripremaju industrijsku akciju. Problema u studentskom centru je mnogo, a jedino što zaposlenici žele postići kolektivnim ugovorom, očuvanje je sadašnjih radnih uvjeta. Problemi su prvo ti što u svakoj sanaciji u studentskom centru radnici povuku najveći teret, dakle, ili su nam u prvoj sanaciji smanjili broj bodova po radnim mjestima, u ovoj su nam ukinuli topli obrok, što nam je uveliko umanjilo plaće. S druge strane, nemamo dovoljno radnika po
recimo po proizvodnim radnim mjestima u prehrani i smještaju. Uz to još nismo dobili, u 4 godine smo dobili neki 2 kompleta opreme, zaštitne opreme i obuće, što je jako malo s obzirom da prema pravilniku 2 puta godišnje trebamo dobiti 3 kompleta. Posljedice ovog štrajka svakako će osjetiti i studenti. To nam je najgore i najteže nam pada, što na kraju će studenti snositi jedan dio posljedica ovog svega što će se dogoditi. Ja se nadam da, još uvijek se nadam da ćemo se uspjeti dogovoriti. U međuvremenu održan je i sastanak predstavnika sindikata i sanacijskog upravitelja, no nije polučio rezultate, budući da prvi čovjek SC-a zahtjeva ponovni postupak mirenja. Stoga će štrajk ipak biti održan u srijedu 16. studenog. Nakon što je grad Sisak prvi u Hrvatskoj svojim građanima ponudio da putem web aplikacije sudjeluju u analizi i izradi gradskog proračuna za 2017. godinu, među prvima ga je Sisačko gradsko vijeće usvojilo, i to u iznosu od 247 milijuna i 800 tisuća kuna. Nakon 2 tjedna javne rasprave o proračunu grada Siska za 2017. više od 1000 Sišćana se upoznalo s prijedlogom proračuna. Od prijedloga za povećanje izdvaja se prijedlog za povećanjem potpore djeci. Novac za tu namjenu u proračunu za 2017. planiranom u iznosu od 247,8 milijuna kuna bit će osiguran. Povećanje naknade za novorođenčad sa 1500 na 2000 kuna, bit će povećani izdaci za školsku kuhinju, ne samo u smislu da povećamo kvalitetu hrane, nego da povećamo i broj škola koji imaju topli obrok, jer neke od škola još uvijek nisu, nažalost, opremljene da mogu servirati i učenicima svaki dan nuditi topli obrok. Bit će povećanje što se tiče udžbenika. Najveći sisački komunalni projekt u idućoj godini bit će izgradnja ledene dvorane. Ovih dana je završena javna nabava, uskoro potpisujem ugovor sa izvođačem kada se prođe administrativna provjera i očekujemo sljedeće godine zahuktavanje radova i dovršetak ledene dvorane. Njena cijena je 23 milijuna kuna s PDV-om. No sjednica Sisačkog gradskog vijeća nije prošla bez burnih rasprava i uoči aktualnog sata. Vi kršite poslovnik gradskog vijeća jer niste sazvali u 30 dana kada ste imali rok da sazovete, pa makar onda u tom roku se desilo bilo što. Vi to niste napravili, ali ga sazivate, ne znam, 70 dana kasnije. Do povrede poslovnika nije došlo, odgovorio je prvi potpredsjednik vijeća Ivica Rendulić, jer nema ni zahtjeva za imenovanjem novog predsjednika vijeća. Burno je bilo i pri donošenju dnevnog reda. Oporbi su sporni bili prijedlozi dopuna dnevnog reda, među ostalim i davanje suglasnosti o provedbi mjera iz programa ruralnog razvoja. Ali vi ste, ljudi, na prošloj sjednici već donijeli odluku. Dakle, ovo je samo dopuna te postojeće jer smo dobili formulare od ministarstva. Dakle, ovo je preduvjet da prođemo administrativnu provjeru nakon prijavljenog projekta za poticajna sredstva, dakle za bespovratna sredstva iz EU fondova. Proračun Siska za 2017. bit će za oko 8 milijuna kuna veći od proračuna za ovu godinu, a jedan od razloga povećanja upravo su planirana sredstva iz EU fondova u iznosu od 34,4 milijuna kuna. Među njima su i sredstva za izgradnju ceste Svinjičko gušće i izgradnju DVD-a Topolovac, koji će biti sufinancirani kroz program ruralnog razvoja. Iz grada Zagreba ne odustaju od namjere da preuzmu upravljanje nad Imunološkim zavodom. No niti jedna vlada do sad, od one Zorana Milanovića do one Tihomira Oreškovića, ponudu Bandića nije prihvatila. Pismo namjere za preuzimanje tvrtke sami ili u partnerstvu s vladom poslali su i nove vladi. Hoće li Plenković za Bandića imati više sluha, tek će se vidjeti. Prošlo je gotovo 3 godine od kad je grad Zagreb prvi put iskazao interes za preuzimanje Imunološkog zavoda. No niti jedna vlada do sad, tvrde iz gradske uprave, za njihove ambicije i pokušaj spasa nekad vrlo uspješne tvrtke za proizvodnju cjepiva nije imala sluha. Sramota je da se lopta sa Imunološkim zavodom zadnje 3 godine. Proces preoblikovanja trgovačkog društva u javnu ustanovu koji je pokrenut 2015. još uvijek nije dovršen. Vlada je osnovala ustanovu u kojoj su preneseni ugovori o radu kako bi radnici plaću mogli primati iz državnog proračuna. Istovremeno imovina i dionice ostale su u dioničkom društvu. I odgovorno ću reći, bivša vlada je to pretvorila samo ustanovu da grad Zagreb ne bi mogao konkurirati za kupnju dionica Imunološkog zavoda. Jer osnivanjem ustanove
u vlasništvu Vlade Republike Hrvatske kojom upravlja resorno ministarstvo, grad Zagreb su isključili iz utakmice. Zagrebački gradonačelnik upozorava i na mutne poslove u pokušaju preoblikovanja Imunološkog zavoda. Direktor kojeg je imenovao koalicijski partner tadašnje vlade, da ne govori ni stranku ni imena, proglašava stečaj Imunološkog zavoda. Nakon 6 mjeseci što je bio direktor. A navečer u telefonskom razgovoru direktno sa Rijekom čovjek se javlja da će kupiti Imunološki zavod. Ili možete to vjerovati na ovoj zemlji? I niko ne odgovara za to. Bandić je mišljenja da je Imunološki zavod tvrtka od strateškog javnog interesa. Vladi nudi partnerski odnos u preuzimanju i aktivnijem pokretanju proizvodnje. Ako im takav plan ne odgovara, grad je spreman sam preuzeti upravljanje. Bit je i suština stvari ne u novcima. Ponovit ću rečenicu ključnu. Ukoliko aktualni premijer i aktualni gradonačelnik grada Zagreba ne mogu naći 200 miliona kuna, onda ne trebaju biti to što jesu. Ponuda grada Zagreba oko preuzimanja Imunološkog na stolu je. Na redu je vlada od koje se očekuju daljnji potezi, a iz Imunološkog zavoda putem medija već su upozorili. Ako se uskoro ne donese plan razvoja tvrtke, zavodu prijeti stečaj. Samim time u pitanje se dovodi i njegova djelatnost, posljedično i nastavak rada. S obzirom da je grad u Kutini jedan od prioriteta i u sljedećem razdoblju stvaranje što bolje poduzetničke klime za domaće gospodarstvenike, grad je za njih organizirao gospodarski susret. Kako bi poduzetnicima pomogli u stvaranju kontakata sa stranim gospodarstvenicima preko predstavnika prijateljskih pokrajina i gradova, Kutina je organizirala gospodarski susret. Naša ideja ovoga sastanka jest gospodarstvo. Došli su nam prijatelji iz Italije, iz Njemačke, iz Poljske i Bugarske. Svi ovi naši prijatelji su zapravo zainteresirani za suradnju. Zainteresirani su informacije koje će dobiti ovdje u Kutini, prenijeti svojim gospodarskim komorama, udruženjima obrtnika kao i ovdje što mi imamo. I uvjeren sam da bismo na proljeće mogli napraviti izravne kontakte između naših poduzetnika i onih koji bi bili zainteresirani iz tih gradova i pokrajina. Bila je ovo prigoda da se i strani gosti upoznaju s gospodarstvom, ne samo Kutine, već i Sisačko-moslavačke županije, koje ipak bilježi određene pomake. Mi smo proizvodna i izvozna županija, prema tome svi oni koji se bave proizvodnjom u Hrvatskoj uvijek su u određenim problemima. Međutim, možemo biti zadovoljniji što ipak je protekla godina 2015. Ukupni rezultati naših poduzetnika su bili pozitivni, cirka negdje oko 20 milijuna kuna, za razliku od godine dana prije. Mesarić je dodao da za razliku od velikih tvrtki koje imaju probleme, manje posluju pozitivno, a drvna industrija bilježi dobre izvozne rezultate. Mesarić je istaknuo da je kutinsko gospodarstvo veliki subjekt u gospodarstvu Sisačko-moslavačke županije, kako zbog svojih prihoda, tako i zbog broja zaposlenih. Decentraliziranim sredstvima Bjelovarsko-bilogorska županija ove je godine putem svog doma zdravlja krenula u obnovu 39 ambulanti. Radovi su u punom jeku, a na nekima od njih, primjerice onoj u Velikom Grđevcu, već su i završeni. Nakon gotovo 2 mjeseca završeni su 100.000 kuna vrijedni radovi na obnovi ambulante u Velikom Grđevcu. Projekt je to Bjelovarsko-bilogorske županije koja putem doma zdravlja u 2 godine planira obnoviti 39 ambulanti. Neke su ovisno o stanju i jeftinije obnova, dakle 40 ili 50, neke su još i skuplje, ali prilazimo na način da arhitekti dođu, pogledaju kako je stanje, dogovore sa korisnicima, sa općinom i onda se zapravo ide u sam raspis natječaja koji rade obrtnici našega područja, kao što vidimo u okviru ugovora, ali kvalitetno što i očekujemo, jer ova obnova je takva da mi očekujemo da ambulante ipak jedan veći niz godina neće morati imati nikakve veće investicije. Obnovu ambulante pomogla je i općina Veliki Grđevac. Općina je tu se uključila drage volje, jel? I bez puno problema. Mi smo uložili nekih 30.000 kuna u tu priču okolo, ali nisu uvijek novci nešto najbitnije. Znači, bitno je da smo svi u tome sudjelovali i da smo zapravo evo, napravili od tog prostora malo bolje uvjete za sve koji ga koriste. Ukupno će se u obnovu ambulanti na Bjelovarsko-bilogorskom području uložiti 1,2 milijuna kuna.
Decentralizirana su to sredstva kojima će ambulante dobiti zdravstveni standard 21. stoljeća. Mi nećemo razlikovati one koji rade u kao koncesionari ili one koji rade kao djelatnici našeg doma zdravlja. Nam je bitno da naši pacijenti, naši sugrađani imaju isti standard i to svagdje, kako u gradu, tako i u ruralnim područjima. Radovi na obnovi ambulanti ujedno su i priprema za ulaganje u primarnu zdravstvenu zaštitu. Naime, Bjelovarsko-bilogorska županija aplicirat će na natječaj Europske unije za nabavu dijagnostičko-terapijske i medicinsko-tehničke opreme, kako bi ordinacije uz uređen prostor imale i najsuvremeniju opremu. Zemljišta Gredelja i Zagrepčanke Zagreb je od holdinga kupio za gotovo milijardu kuna. Taj će iznos s kamatama plaćati 10 godina. Unatoč ovom velikom trošku, grad i dalje nema niti plan, niti projekt kako ih oživjeti. Na problem zapuštenih gradskih prostora, koji su nerijetko u samom središtu Zagreba, ukazala je i Sandra Švaljek. Zapušteni gradski prostori prva je tema koju je Sandra Švaljek nakon predstavljanja programa za zagrebačku gradonačelnicu otvorila kao samo jedan od problema koji se u glavnom gradu godinama guraju pod tepih. Zašto se gura pod tepih? I ovdje sam istaknula vjerojatno i zbog nedostatka kompetencije, a i zbog nedostatka političke volje, odnosno provode se oni projekti za koje se pretpostavlja da nanose političke bodove, a ne oni projekti koji su važni za život građana. Upravljanje ili bolje rečeno neupravljanje brojnim nekadašnjim industrijskim pogonima često smještenim u centru grada, grad gubi mnogo. Osim toga, neke od tih vrijednih nekretnina danas, umjesto da proizvode dodanu vrijednost, samo stvaraju trošak. Konkretno Zagrebačanku i Gredelj, te prostore je grad kupio prije 3 godine od Zagrebačkog holdinga, prije toga je to Zagrebački holding kupio od grada i tako dalje. I radi se o vrlo visokim iznosima koje građani plaćaju u 10-godišnjem razdoblju uvećano za kamate od 6,5%, a od njih u ovom trenutku nemaju apsolutno ništa osim troška. Osim toga, ti prostori stvaraju i druge indirektne troškovi i oportunitetne troškove samim time jer se oni ne koriste. Koje su sve mogućnosti oživljavanja takvih prostora, što nam pokazuju iskustva drugih europskih gradova, raspravljali su stručnjaci, urbanisti, arhitekti, povjesničari umjetnosti i ekonomisti. Meni je poznato, na primjer, jedno područje sličnih karakteristika u Lilu, veličine otprilike 25 hektara, a to je u biti zbroj Zagrepčanke i Gredelja, danas zapošljava 5000 ljudi. Dakle, to je novih 5000 radnih mjesta, a radi se o prije svega ulaganju grada koje je u potpunosti pokriveno i povraćeno i stvorena su i nova radna mjesta. Veliki napušteni industrijski kompleksi dobrim i cjelovitim rješenjima od problema pretvaraju se u važan gradski potencijal, istaknuli su stručnjaci na raspravi. Samo treba političke volje. U Martinskoj Vesi svečano je obilježen Dan općine, ujedno i blagdan Svetog Martina, biskupa, općinskog zaštitnika. Tom prigodom na svečanoj sjednici općinskog vijeća dodijeljene su nagrade osobama i tvrtkama koje su svojim djelovanjem unaprijedile život u općini. U općini Martinska Ves tijekom protekle godine mnogo je toga učinjeno. Asfaltirane su ceste, navezani poljski putovi, uređena groblja i izgrađene mrtvačnice. Ove godine smo puno više napravili nego inače možda, jel? Tako da smo, evo, poljske puteve, to je klasika, to svake godine radimo, odnosno sav prihod od zakupa i prodaje zemlje mi usmjeravamo opet na tu zemlju, odnosno na poljske puteve koje vode do te zemlje. I ove godine smo nekih 800.000 kuna uložili u te puteve, preko 3.100 kubika kamena smo izvezli, jel? Isto pored toga sa Žucom smo dogovorili sufinanciranje obnovu županijskih cesta, jer županijske ceste su na našem području u jako lošem stanju. I evo ovom prilikom smo, odnosno ovim sufinanciranjem, smo obnovili 7 km županijskih cesta. U povodu Dana općine položeni su vijenci i zapaljene svijeće kod spomenika poginulim hrvatskim braniteljima, a sveta misa služena je u crkvi Svetog Martina biskupa. Često govore da su te male općine nekakav trošak, da one nemaju budućnost, da nemaju opstanak. Suprotno, mi mislimo da upravo ljudi koji žive u ovom kraju najbolje znaju što je njima potrebno. Ako ćemo se iseljavati iz ovih krajeva, ako ćemo napuštati i Martinsku Posavinu, i Banovinu, i Turopolje, i Pokuplje, nećemo svi živjeti moći u velikim gradovima u Sisku, Kutini. Mislim da
je ovdje život itekako dobar život. Iako problema s kojima se susreću žitelji ruralnih područja, kako je područje Martinske Vesi ima, i načelnik Ivoš nada se kako će područje i ove općine postati mjesto poželjno za život. Bio je jedan trend kad su ljudi bježali u grad, trčali u grad, jer kao ljepše se živi, ima posao i mislim da se to okreće. Da jednostavno ljudi sve više bježe iz grada, da žive na periferiji, da žive u naseljima gdje nema tak nekog stresa, nekog betoniranja, sve jednog prilaza, jel? A mjesto rada može biti i u gradu. Svečana sjednica općinskog vijeća održana u sportskoj dvorani osnovne škole Braća Radić bila je prigoda za dodjelu općinskih nagrada ovogodišnjim dobitnicima. To su komunalni servisi Marčec, OPG Zlatko Tumpak, Marica Stanković, ženska B ekipa DVD-a Desno Trebarjevo i Katica Bakran Pavušek. Od 11. pa sve do 14. studenog ove godine, a povodom narodnog običaja krštenja mošta Martinja, Ministarstvo unutarnjih poslova svoje će aktivnosti usmjeriti na sprečavanje i sankcioniranje vožnje pod utjecajem alkohola. Vozače u osobito teško alkoholiziranom stanju policija će uhićivati i privoditi nadležnom prekršajnom sudu kojem će predlagati izricanje kazne zatvora. Tijekom ovog vikenda u brojnim će se ugostiteljskim objektima, kljetima i vinarijama obilježavati Martinje. Taj narodni običaj krštenja mošta iz godine u godinu sa sobom nažalost donosi niz prometnih nesreća u kojima sudjeluju alkoholizirani vozači. Ministarstvo unutarnjih poslova stoga će u svrhu sprječavanja i sankcioniranja vožnje pod utjecajem alkohola tijekom ovog vikenda na prometnice poslati maksimalan broj ophodnji, poručuju iz policijske uprave Bjelovarsko-Bilogorske. Policija će sve vozače koji upravljaju pod utjecajem alkohola isključiti iz prometa, a posebno dakle, teške slučajeve, alkoholizirane, će privesti u službene prostorije, uhititi i privesti prekršajnom sucu uz prijedlog da se izrekne kazna zatvora. Svim onim vozačima koji namjeravaju konzumirati alkoholna pića, policija donosi nekoliko savjeta. U tom planu bi dobro bilo da planiraju i povratak na način da ne voze pod utjecajem alkohola. Mogu koristiti dakle, javni prijevoz, taksi službu, ako je negdje blizu pješice ili dogovor, dakle više osoba da se dogovori da će netko od njih biti trijezan i da će upravljati vozilom i dovesti ih nazad kući. Iz policijske uprave Bjelovarsko-Bilogorske pozivaju građane da im dostave primjedbe o mjestima na kojima se učestalo krše prometni propisi i ugrožava sigurnost sudionika u prometu, kao i o vozačima koje uoče u vožnji pod utjecajem alkohola i nepoštivanju dopuštene brzine kretanja vozila. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.